Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Zoom Zagreb. 8 sati trajala jučer rasprava u Saboru o prijedlogu opoziva ministra zdravstva Milana Kujundžića. Završila je poslije ponoći, a bilo je burno. Dio zastupnika, točnije njih četvorica, pridružit će mi se večeras u studiju, odnosno već su ovdje i upravo ćemo razgovarati o ovoj temi. U studiju pozdravljam redom saborske zastupnike. S nama je gospodin Ivan Bekavac iz Mosta. Dobro večer, dobrodošli. Dobar večer, međutim ja nisam saborski zastupnik. Dopustite mi samo to ispraviti. Ja sam koordinator Savjeta za zdravstvo Mosta. Hvala vam lijepo. S nama je gospodin Danko Vrdoljak, SDP. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Pozdravljam gospodina Ivana Ćelića iz HDZ-a. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I s nama je gospodin Davor Vlaović, HSS. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima i vama u režiji. Pogledat ćemo sada uvodni prilog, vidjet ćemo kako je to izgledalo na raspravi, bar dio onoga od ovih 8 sati, pa se vraćamo u studio. Na redu je točka dnevnog reda, prijedlog za pokretanje pitanja povjerenja Milanu Kujundžiću, ministru zdravstva u Vladi Republike Hrvatske. 8 sati rasprave o radu ministra zdravstva. Zastupnici su isticali probleme u tom resoru, a neki nisu birali riječi. Oporbeni prijedlog za opoziv ministra inicirao je Most uz potporu 32 saborskih zastupnika. Sve dok su vladajući uvjereni da im se nečinjenjem ne ugrožava pozicija na vlasti, oni i dalje neće provoditi prijeko potrebne reforme. No mi smo danas ovdje da kažemo da je vrijeme nečinjenja prošlo, jer sad već svi dionici sustava vide da je voda došla do grla, i liječnici, i medicinske sestre, i poslodavci, i veledrogerije, ali prvenstveno pacijenti. Ministre Kujundžiću, vi ste jedna teška politička kukavica, za razliku od mene, i nemojte se skrivati iza mene. Jer da ste mogli, da ste htjeli, mogli ste promijeniti reprezentativnost u zakonu o reprezentativnosti. I to samo govori da ste nesposoban ministar. Ministre, spomenuli ste dobivanje stenta unutar jednoga sata, je li tako? To možda možete dobiti vi ili premijer. Znate kako to izgleda kod mene u Kutini? Dođete na hitnu zaključena vrata, pa ne znate da li biste čekali ekipu ili ne bi čekali ekipu ili negdje na terenu, pa onda se uputite za Sisak, dođete na staru internu, ako niste do tamo umrli, onda kad vidite tamo ambijent, naređe bi se sami ubili. Ni ministar Kujundžić nije ostao dužan niti na jednu prozivku i optužbu. Poštovani hrabri kolega Mrsić, točno je da sam politička kukavica. Nisam u gimnaziji bio u partiji, nisam bio šef partije na fakultetu, nisam bio partijski kadrovik na Rebru, u tome smislu jesam kukavica. A što se tiče medicine, vi znate di smo ja i vi, to zna cijela Hrvatska. Gospodine Beljak, u dijagnozama sam ja malo vještiji, ali u vašem slučaju ona kineska ne treba biti postolar, da vidiš da cipela vodu pušta, ovdje ne treba biti veliki dijagnostičar pa vam postaviti dijagnozu. Dakle, zahvaljujem se na vašoj dijagnozi meni, a vi meni dođite u Dubravu, sutra u Saboru ne smijem postavljati dijagnoze, sutra dođite pa ću vam je postaviti. A cijelo vrijeme branio ga je premijer Plenković. Govorio je ministrovim zaslugama modernizaciji zdravstva. Dug je, kaže, naslijeđen, ali mjerama koje provode trebalo bi doći do racionalizacije troškova. Vlada odbija sve navode iz drugog prijedloga za pokretanje pitanja povjerenja ministru zdravstva Milanu Kujundžiću. Ministar Kujundžić odgovorno obavlja svoje zadatke, svoje poslove iz nadležnosti u zdravstvu, predano radi na mjerama da osigura financijski održivi zdravstveni sustav koji će građanima pružiti zdravstvenu sigurnost i osigurati dostupnu i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. O povjerenju Milanu Kujundžiću Sabor će glasati sutra. Jutro nakon duge rasprave ministar se osvrnuo na nju i zastupnike koji su sudjelovali. To su ljudi koji se vole bacati blato. A kada dobiju istinu o sebi, tko su bili u prošlosti, postanu jako tužni i depresivni. I mislim da im moramo osigurati emocionalnu zaštitu. Gospodine Vlaović, što kažete na ovu dijagnozu koju je ministar na kraju dao? Evo, još jednom se skupa pozdravljam. Drago mi da mogu sudjelovati u ovoj raspravi. Sa žaljenjem reći za jedan takav nastup ministra ne priliči raspravama u Hrvatskom saboru. Taj osobni napad jedni na druge neće riješiti problem. Činjenica da bijegom u te osobne prozivke i dijeljenje dijagnoza pa i savjeta, nažalost, neće riješiti probleme u zdravstvu. I ja sam ministru rekao, niti je sustav financijski održiv, niti on jednako dostupan u cijeloj Republici Hrvatskoj.
najbolje je rekao kolega Lenart kako je to u Kutini, Sisačko-moslavačkoj županiji, a slično i u drugim ruralnim krajevima. I činjenica da bi ministar trebao ipak više razgovarati s terenom, više razgovarati i sa liječnicima i sa pacijentima, i po meni i po nama iz HSS-a bi pacijent trebao biti taj oko kojeg se sve vrti. Nažalost, to nije. U ovom sustavu je ponižen čovjek, ponižen je i liječnik i pacijent. Liječnici su dovedeni u situaciju da moraju tužiti ustanovu u kojoj rade. Zato što im se prekovremeni rad ne obračunava onako kako bi trebalo i oni su prisiljeni tužiti bolnice. Također, liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u domovima zdravlja su u nejednakoj poziciji. Oni koji su u sustavu doma zdravlja i oni koji su koncesionari. Za isti posao liječnik u domu zdravlja je puno manje plaćen, a ravnatelj doma zdravlja nema alat da nagradi oni koji žele i koji rade. A plus toga, pacijenti, nažalost, evo, liste čekanja nisu ništa kraće, manje, nego čak što više duže. Ja osobno, obzirom da nisam liječnik i obzirom da ministar voli dijeli dijagnoze, sam htio se naručiti na CT mozga da vidim da li ja uopće imam toliko znanja i pameti da utvrdim mogu li ja pratiti te njegove rasprave, te dijagnoze. Ne mogu doći na red 240 dana. To je sustav koji ne funkcionira. Gospodine Ćeliću, je li ministar premalo na terenu, premalo kontaktira s liječnicima, sluša li ih? Pa ne bih se složio. Mislim da zdravstvena administracija na čelu sa ministrom Kujundžićem je svakodnevno u kontaktu sa jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Postoje problemi, postoji mnoštvo izazova. Naravno da je situacija složenija u udaljenijim mjestima od velikih gradova, no kontinuiranim radom, ulaganjima prije svega u ljude, medicinske sestre, tehničare i liječnike koji su temelj hrvatskog zdravstvenog sustava, ali i u obnovu uređaja, u obnovu zgrada, mislim da se stvari ipak kreću na bolje. Uvodno, naravno, o svemu tome ćemo razgovarati. Gospodine Vrdoljak, kako biste ocijenili kvalitetu ove rasprave? Evo, čuli smo i sada dio. To je onaj dio koji se dosta isticao u medijima. U 8 sati puno je toga stalo, ali unatoč nekakvim molbama od pojedinih zastupnika da razina komunikacije bude ipak nekakva dostojna ovakvoj instituciji, čuli smo svakakve riječi. Što vi kažete? Ja sam prvi put zapravo gledao u cijelosti tu raspravu, sam rekao kolegama, i mene je malo bilo sram. Ali nadovezat ću se na ove riječi. I ja kad sam jučer slušao ministra i da sam pao sa Marsa i slušam izlaganje jednog ministra, ja bih mislio da živim u Danskoj ili u Norveškoj najmanju ruku, jer to tako izgleda da je sve savršeno i sve divno. Dakle, ono što je, treba razgovarati o činjenicama. Jučer je to pokušano objasniti se sa više strana i više zastupnika. Čak i unutar HDZ-a je postalo nejasnoća. Je to da mi smo u bankrotu. Dakle, hrvatsko zdravstvo je dužno skoro 4 milijarde kuna. Govorim o dospjelim obvezama. To je ono što morate platiti po zakonu. Mi po zakonu nismo platili 4 milijarde kuna. I što se dešava? Dešava se to da su počele se blokirati određene bolnice. E sad, ministar govori kako je jako puno uloženo, milijarde u pametne lijekove, u skupe lijekove, u investiciju itd. Međutim, činjenica da plaćamo lijekove 20% skuplje, ne znam zašto. I činjenica je ta da puno više ljudi čeka te lijekove. Znači, jednostavno pitanje je gdje odlazi i kako odlazi taj novac. I to je samo santa leda. Znači, ako imate tako jako puno ulaganje, napomenu treba da je ovo ministar sa najvišim budžetom u povijesti Hrvatske ikada. On ima 27 milijarde. Znači, u takvim okolnostima ispod vode, u toj santi leda, jel, je problem taj što ishodi liječenja nam padaju, lošiji su. To mi moramo priznat. Mi smo pali sa 14. ili 16. mjesta 2016. na nekakvo predzadnje mjesto u Europi u kojoj se tako silno kunemo. Divno stanje kako nam naš ministar to govori. Istovremeno, onkologija nam je na dnu svjetskom. Mi ne možemo pratiti to. Ljudi su 72 tisuće nezadovoljnih ljudi. Dakle, vi možete njima dići na uvjete rada 3% i tak dalje i govoriti nešto i obećavati u sljedećoj godini 6%, ali shvaćate, to jednostavno taj paket neće ići. Ono što je problem, ovo je sigurno najgori ministar, kako su govorili do sada o medijima, u povijesti hrvatskog zdravstva, koji zapravo uništava hrvatsko zdravstvo. I svaki mjesec
pravi 20 milijuna eura duga novih. Dakle, mi sad kad bi kojim božim čudom platili sve ove 3,5-4 milijarde, mi za novu godinu imamo 1,5 milijardu novih, jer oni ništa ne radi da to zaustavi. Dakle, jednostavno mi moramo to zaustaviti. To je jedan apel. Mi nismo da nam je voda došla do grla, mi smo potonuli i ovo će trebati sljedeća tri ministarstva koja god bila spašavati ovu situaciju. Mi idemo u jedan krah zdravstva. Slažete li se, gospodine Bekavac, da idemo u krah i da smo potonuli? Pa kazao bih da je kolega Vrdoljak, pored svega što je kazao, i dalje još uvijek optimist. Uvjeren sam da je krah već prošao, krah je za nama. Svjedoci tome su naši pacijenti, sugrađani, članovi obitelji. Iz dana u dan svjedoci smo kako oni ne dospijevaju ostvariti svoje pravo na zdravstvenu zaštitu, ne mogu iskoristiti svoje mogućnosti, ne mogu doći na pregled u vrijeme kad im je to potrebno. To je doista prevršilo svaku mjeru. Jučerašnja rasprava, osmosatna, kako ste kazali, rasprava, to je bila činjenična rasprava. Međutim, to je bio ipak u najvećoj mjeri činjenični monolog. Jer kako se moglo čuti iz ovog priloga koji ste nam pokazali, a i vjerujem i iz onog dijela koji niste stigli pokazati, ministar doista nije činjenično razgovarao. I njegova jutrošnja primjedba o kolegama, zastupnicima, kao o ljudima koji se nabacuju blatom, čini mi se zapravo da najviše govori o njegovoj jučerašnjoj raspravi. Mislim da je jučer rečeno na stotine konstruktivnih primjedbi koje bi svaka državna administracija trebala poslušati i doista pokušati primijeniti. Jer jučer nisu bile samo izgovorene greške i propusti i nečinjenja ministra Kujundžića, nego je čitav niz rješenja ponuđen. I uvjeren sam da će iduća zdravstvena administracija baštiniti barem dio te rasprave. I zadovoljan sam što je do te rasprave došlo, jer smo svi mi građani konačno mogli osjetiti da je u Hrvatskom saboru netko počeo otvoreno jasno govoriti o problemima građana. Govorimo o zdravstvu. Gospodine Vlaviću, otvoreno i jasno se govorilo o problemima. Biste li rekli da do ministra dopiru te riječi? Je li on shvatio, prihvatio ono što su mu kolege, na što su mu kolege ukazale? Pa kad bi protiv mene, da sam ja ministar, u dva navrata više od 30 saborskih zastupnika potpisalo zahtjev za mojom ostavkom, dobro bih razmislio i vjerojatno i podnio ostavku, jer očito da sustav je onakav kako smo mi iz opozicije govorili i predlagali i nekakva konkretna rješenja. Međutim, ministar to smatra nekakvim osobnom borbom sa kolegama u sabornici, što uopće nije ni mjesto ni vrijeme, nego većina ljudi je upoznala taj sustav bilo kao pacijenti, bilo kao liječnici u ustanovama, bilo kao dužnosnici u nekakvoj regionalnoj samoupravi ili lokalnoj samoupravi, imali su doticaj sa zdravstvom i znaju kako zdravstvo funkcionira. Mislim da ministar treba podnijeti ostavku, da ja i pozivam saborske zastupnike da sutra glasaju za njegovu smjenu, jer jedino na taj način možemo pokrenuti da se nešto pozitivno počne mijenjati u zdravstvenom sustavu Hrvatske. Na ovaj način, ako zatvaramo oči, ako idemo na osobna prozivanja, uložene 2,2 milijarde kroz EU sredstva u zdravstveni sustav, ako oni ni dalo efekta u kvaliteti liječenja i dostupnosti zdravstvene zaštite našim građanima. Gospodine Ćelić, čuli smo razne izraze nezadovoljstva, što jučer u Saboru, što evo i večeras ovdje. Shvaća li to ministar i ipak ne može baš ignorirati nezadovoljstvo, pa prije svega samih djelatnika, onda sve se to odražava i na pacijente, naravno. Uloga opozicije je da kritizira. Moram priznat da me čudi ovo što je profesor Vrdoljak rekao, jer je on bio ravnatelj kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice, i sigurno nije situacija gora i ovako katastrofalna i dramatično loša. Potonuli smo i ne znam što. I u vrijeme dok je on vodio bolnicu, jednu od najvećih hrvatskih bolnica, ne vjerujem da se ništa značajno bolje događalo nego što je situacija danas. Isto tako, dr. Bekavac je bio zamjenik ministra zdravstva. I ja sam rekao kolegici Strenji, dakle 2015. MOST je izišao s prijedlogom da treba povećati cijenu dopunskog zdravstvenog osiguranja. Ja sam očekivao
takve kritike, takve sugestije koje mogu biti posljedica određenog nezadovoljstva. Jučer je doktorica Strenja rekla da ne treba povećati cijenu dopunskog zdravstvenog osiguranja. Dakle, čini mi se da je ova jučerašnja rasprava išla u nekakvom kontekstu da se traži Pedro, da je glavni krivac za određene probleme, poteškoće koje su definitivno prisutne u hrvatskom zdravstvenom sustavu, kriv Milan Kujundžić, i onoga trenutka kada Milan Kujundžić više ne bude ministar zdravstva, sve će nam onda procvasti. Dakle, problemi postoje, nitko ne bježi od problema, situacija je u velikim gradovima bolja nego recimo u Metkoviću, odakle sam ja podrijetlom, ali ja radim 16 godina u hrvatskom zdravstvenom sustavu i mogu reći da je situacija značajno bolja nego je to bilo prije 5 godina, nego je to bilo prije 10 godina. Što je bolje recimo danas? Pa bolje je recimo standard usluge koja se pruža pacijentima. Uzmimo na primjer prioritetne liste čekanja za hitne slučajeve. Kolega Vlaović je rekao da se išao naručiti za CT, pa je dobio za 240 dana. Ali tko je indicirao taj CT? Da li je to indicirao zastupnik Vlaović ili je to indicirao neurolog ili obiteljski liječnik? Tko je to indicirao? Mislim da se u hitnim slučajevima situacija ipak rješava. Svugdje postoje liste čekanja na elektivne zahvate u Velikoj Britaniji i u mnogo bogatijim zemljama. Ako uzmemo da su rashodi za zdravstvo, da je budžet po osobi u Hrvatskoj oko 800 eura po glavi stanovnika, prosjek u Europskoj uniji 3000 eura po glavi stanovnika. Ne vidim da bi u usporedbi sa državnim bolnicama u drugim zemljama Europske unije standard bio toliko loš. S druge strane, što se tiče nedostatka medicinskog osoblja za vrijeme ove zdravstvene administracije, ministarstvo ni u jednom trenutku nije uskratilo zahtjev za zapošljavanje medicinskih sestara i liječnika. Situacija da je preko Europskog socijalnog fonda 212 specijalizacija financirano, da se specijalizacije sve koje traže zdravstvene institucije da se odobravaju, to je proces koji zahtijeva određeno vrijeme. Naravno da se vrijeme Domovinskog rata, vrijeme nakon Domovinskog rata, kada se nije odobravao dovoljan broj specijalizacija, manifestira i stvara određene probleme, pogotovo u županijskim središtima. Nitko ne bježi od toga, ali ako uzmemo sve ono što se financira iz državnog proračuna, što se financira iz europskih fondova, onda vidimo da situacija ipak nije tako katastrofalna. Ja mislim da hrvatski zdravstveni sustav treba poboljšanje, ali da je on dobar i da sukladno onim resursima financijskim koji se ulažu u hrvatsko zdravstvo, da hrvatski zdravstveni sustav dobro funkcionira. Može biti još bolji i treba biti još bolji. Finska, koja je vrlo bogata zemlja, koja je demokratski puno ispred nas, 3 puta su pokušavali sa zdravstvenom reformom, 3 puta im je pala zdravstvena reforma. Ljudi su najosjetljiviji kada govorimo o zdravstvu i kažem, ovaj pokušaj opoziva ministra Kujundžića je sasvim legitiman, ali isto tako dok god postoji većina u Hrvatskom saboru koja podupire Vladu Republike Hrvatske, u tom trenutku predsjednik Vlade, u ovome trenutku je to Andrej Plenković, odlučuje ko će biti ministar zdravstva. Gospodine Vrdoljak, bi li sustav procvao da ode gospodin Kujundžić? Što bi nam trebalo zapravo da sustav, vi kažete ako smo potonuli, da zapravo ne da se uzdigne, ali da bar bude na nekakvom boljem mjestu nego što je sad? Evo, ja ću se kratko moram se osvrnuti na kolegu. Ja bi iskreno volio da kolega Ćelić bude ministar, ja bi odmah sad digao glas za njega, samo da ode ministar Kujundžić. Ne govorimo mi sad uopće o... Meni je jasna saborska većina, to ne moramo govoriti. Ja sam siguran da bi vi bili puno bolji ministar, jer poznajete i sustav i sasvim drugčije reagirate na njega, što je meni jasno. Dakle, što se tiče ovoga vođenja, prije dok sam ja bio, ja ću vas napomenuti, možda vi niste imali informaciju, to doba je, liste čekanja su praktički nestale. Kod nas su bile, za onkologiju su bile unutar 28 dana. Ako se sjetite, bio je program 72 sata i program Plus, koji je upravo taj preslika engleskog programa, to vam je Waiting List Initiative, preslika toga se zvala Program Plus i onda na taj način smo otvarali, radili popodne i radili subotama. Praktički mi nismo u Vinogradskoj imali više liste čekanja. Na nivou države liste čekanja su pale na tako mali broj da su bile vrlo prihvatljive, a sada su 4 puta više. Dakle, to su činjenice.
svaka zemlja ima liste čekanja, to je jedna iracionalna brojka. Ali ako se znate da je iracionalno, kad uspoređujete sa iracionalnim, onda dobijete racionalno. Znači, ipak je sada 4 puta duže, ljudi teže dolaze. To su brojke koje su na stranicama, dakle, to nije ništa nejasno. Ono što je naš problem je zapravo cijeli sustav. Treba, što je rekao kolega Begalac, trebate ući u sustav. Ne moramo se mi slagati o načinu kako ćete vi to voditi. Ali ga vodite. Dajte inicijativu. Nečinjenje je najgore. Jer ministar Kujundžić je zaborio da nije ministar graditeljstva. Pazite, on govori da je rješenje hrvatskog zdravstva izgradnja 4-5 novih bolnica. Nije. On je, možda čovjek ne zna, on je ipak ministar zdravstva. Jel? Ali mislim da je na taj način vi morate napraviti inicijativu. Kako ćemo mi zaustaviti? Mi moramo ovo zaustaviti. Kogod bio na vlasti, ja nemam ništa protiv vas ili bilo koga, ali u ovom času mi gubimo 20 milijuna eura mjesečno. Pa učitelji nisu dobili povišicu zbog 180 milijuna kuna. Je cijela frka bila i dan danas su se štrajkovi vuku i tako dalje. Su ljudi tražili to. To govorimo koliko ministar Kujundžić izgubio jednom mjesecu. I mi govorimo da je dobar. Nije dobro. Dakle, mi imamo problema. Uvijek će zdravstvo svake zemlje imati problema. Ali mi u ovom času nemamo nikakvu inicijativu ni za što. Ukinuti su masa programa koji su postavljeni. Zašto? Mislim, ne znači ako je to program od SDP ili HDZ, ako je dobar za hrvatskog građana, ako mu donosi dobro, ako jedan život spasimo u jednom mandatu više, vi ste napravili dobar posao. A mi gubimo živote. Evo, prostite, za to je kriv ministar. Ako vi imate pad u kvaliteti, ako mi živimo kraće nego prosječni ljudi u zapadnoj Europi, što su brojke, to nisam ja izmislio te brojke, ako živimo, ako nam je onkologija pala zbog nečinjenja, zbog nerada, zbog neorganizacije i tako dalje, ako onda je to ministar kriv. Ako nam više ljudi umire nego što bi mi mogli napraviti, ja ne govorim uopće o kvaliteti hrvatskih liječnika, sestara, to su vam vrsni ljudi koji vam rade po duple satnice, to uopće nije sporno, jel? Koji će odraditi svoj posao. Ali ne možete sustav bazirati na tome, na entuzijazmu pojedinca. Zato postoji ministar. Zato mislim da bi vi bili bolji ministar. Jer bolje razumijete ljude i bolje razumijete, želite ga bolje razumijeti. E sad, da li ministar Kujundžić to ne razumije ili ne želi razumijeti, oba dvoje krivo. Zato mislim da bi za njega i za sve nas bilo dobro da ode, čovjek je dobar gastroenterolog, da ode, da stave nekog čovjeka koji će povući to zdravstvo i spašavati ga od ove propasti. Gospodine Bekavac, je li ministar zapravo najviše, da to tako kažemo, kriv za to nečinjenje upravo i za nedostatak inicijative? Pa evo, da, mislim da je. Sve što je ministar proteklih 3 godine otvorio, proglasio, istaknuo, sve je to započeto u mandatima ranijih vlada. Takva je procedura. Dakle, on je sudjelovao u određenim aktivnostima, međutim, da bi ih dovršio. I ono što spominje, spominje zapravo tuđi posao. Tuđu ideju, tuđu inicijativu i svoj potpis. Međutim, nedostaje inicijative. A ljudi čekaju to. Ljudi to žele vidjeti. Ljudi više ne žele čekati. Mi smo svi svjedoci tome da se u zdravstvu može milijun stvari napraviti, ali se ništa konkretno ne radi, razumijete? Već i laici, već i ljudi koji se ne bave politikom znaju da država duguje gotovo 2 milijarde kuna iz državnog proračuna javnom zdravstvu, HZZO-u, iz godine u godinu, već 10 godina, razumijete? Dakle, svi mi, obveznici zdravstvenog doprinosa, iz vlastitog džepa, solidarno, pomažemo zdravstvenoj zaštiti osoba koje su pripadaju ranjivim skupinama za koje je država trebala preuzeti obvezu plaćanja zdravstvene zaštite, što godinama ne čini. Dakle, kad se govori o dugu u zdravstvu, dug je nedostatak sredstava za koje nisam odgovoran niti ja, niti itko od ovih ljudi koji tu sjede, jer uredno plaćamo svoju obvezu. Međutim, država je ne plaća, nego mi kreditiramo državu. To je jako važan detalj financijske krize, razumijete? Uzmemo u obzir infrastrukturnu krizu. Mi smo nakupovali iz europskih sredstava, i dobro je da jesmo, čitav niz uređaja. Međutim, ti uređaji stoje. Ili se koriste do 4 sata popodne, ili se koriste još manje. Znate,
To je strašno razbacivanje. To ministar zna i da to je kriv i odgovoran. Zašto se ne radi popodne? Zašto uređaje nisu dostupni pacijentima? Pazite, pacijenti zbog toga umiru. Jer im uređaj koji stoje iza vrata naših zdravstvenih ustanova nisu dostupni. A isti ti ljudi izdvajaju dosta iz svoje plaće, dosta izdvajaju u odnosu na ono koliko u postotnom iznosu izdvajaju građani Europske unije. Dakle, naši građani iz svojih plaća izdvajaju dosta za zdravstvo. Međutim, ne uspijevaju baštiniti ono što im je ustavno pravo. Imamo, osim naravno financijske i infrastrukturne krize, mi imamo kadrovsku krizu. Ona je jeziva. Vi ako odete na odjele naših bolnica noću, vi ćete tamo zateći po jednu sestru, po 30-40 pacijenata od kojih je trećina i više potpuno nepokretna. Pa zamislite u kakvim jezivim uvjetima ti naši pacijenti žive u tim bolnicama. Naravno da se može oličiti ili promijeniti prozor, što se često spominje u javnosti. Međutim, to ne rješava problem pacijenta. On se razboli u bolnici zbog toga što nema elementarne životne uvjete. Evo, prisjetite se okolnosti u kojima medicinska sestra koja obavještava trudnicu, koja će doći preko sutra roditi u neko naše rodilište. Pa joj mora između ostaloga kazati u trenucima najvećeg životnog veselja. Ona joj mora reći, nemojte zaboraviti toalet papir, ručnik, maramice, potrepštine za vaše dijete, neke sitnice i tako. Mladi ljudi to ne očekuju. Oni koji su možda već imali iskustva rađanja, pa znaju, pa nemojte, ne morate, znam ja šta trebam donijeti sve kada idem roditi. Mi o tome govorimo. Pazite, žene su se okupile, medicinske sestre i tehničari, pred Saborom neki dan na Markovom trgu. To su ljudi koji to žive, to zdravstvo. To se može promijeniti. Zašto sustav javne nabave ne funkcionira? U vrijeme kada je MOST sudjelovao u vladi, funkcionirao je. Znate, danas dvije različite ustanove, bolnice od istog dobavljača kupuju brašno. A po peterostruko različitim cijenama. Zašto je tako? Zato što ne postoji obveza sudjelovanja u javnoj nabavi. Nego je to prepušteno na volju pojedinim dionicima u zdravstvu. To je Hrvatska. To je ministar Kujundžić. S time se ja ne slažem. Ovo je točno i to mi svi znamo. Na javnoj nabavi. Oprostite, nismo još niti došli de facto do realnih brojki koliko nama ljudi nedostaje i što proživljavaju naše zdravstvene djelatnici. Izvolite. Ma evo, ne volim prekidati, ali ovo je činjenica da vi imate, ja sam kirurg, jel? Konac za šivanje. U Vinogradskoj je jedna cijena, u Rijeci je druga, u Osijeku je treća, na Rebru je četvrta, u Varaždinu je peta. Od istog dobavljača. To krećemo od brašna i WC papira, možemo tako doći do svih uređaja. Ne može to biti. Pa to vam tri pametna klinca iz pete gimnazije ili Mioca naprave program koji se može raditi za sve, mora biti jednako. Izračunali smo da tu možemo uštediti 10-15% novaca. 10-15% vam je to nekakvih 2-3 milijarde kuna. Kad bi se to htjelo raditi? E sad, ili se ne želi raditi, ili se ne zna raditi. Oba dvoje je loše. Za oba dvoje ne možeš biti ministar, ako ne želiš ili nećeš. Dakle, tu je taj problem. Zdravlje mora biti konsenzus, pa to nije sporno. To nije sporno koja stranka vodi zdravlje, to nam je primarno svima. Dakle, zdravlje je zagarantirana ustavna stvar socijalnog i solidarnog zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj. Naši ljudi imaju pravo na to. I to nisu floskule. Ali, ljudi, dajmo im onda to. Sa novcima. Dakle, nije ministar Kujundžić kupio aparati. Nije ministar Kujundžić napravio bolnicu, nije on popravio prozor. Mi smo to dali iz svojih džepova, on to radi s našim novcima. A gledajte malo, možda nije pristojno, ali ajmo gledati, zašto, šta se desilo u Agrokoru? Nekakav čovjek je nemarno vodio svoju firmu, nije plaćao dobavljače i banke su ga prestale pratiti. Mene to strašno podsjeća na sadašnje stanje zdravstva. S tim da je taj čovjek, koliko ja znam, bio u zatvoru. Dakle,
Ako nemarno vodiš svoju firmu, koje je ministarstvo, ako ne plaćaš svoje dobavljače, što ne plaćaš, imaju ljudi po 1000. I banke više ne prate ove dobavljače, veledrogerije koje nam donose te lijekove, tako da zatvoramo bolnicu. Jel vi imate tu neku paralelu? Pa dajte, zaustavite to. To je jedino što tražimo. Ali ono što treba istaknuti, dakle, podaci 2016. je bilo 16% zajedničke javne nabave, 2019. sada je 45%. Ako uzmemo u obzir situaciju za vrijeme SDP-ove vlade, kada je za vrijeme ministra financija Slavka Linića plaćen dug, saniran dug od 6,5 milijardi kuna, za manje od 2 godine dug je opet porastao na 7 milijardi kuna. Ako se prisjetimo sanacijskih vijeća i takozvanih prisilnih uprava koje nisu napravile ništa dobroga, ne mislim da bi baš bilo 10 do 15% uštede. Možemo govoriti zašto su Italija i Francuska za referenciranje cijena, zašto nisu neke druge zemlje. Najveći trošak jesu plaće zdravstvenih radnika koje trebaju biti plaćene. Što se tiče prosvjeda, svatko ima pravo na prosvjede, ali vidjeli ste da je Hrvatski strukovni sindikat medicinskih sestara i tehničara isto tako reagirao. Treba povećavati standard prije svega pacijenata, ali isto tako, premda imamo situaciju da iz Republike Hrvatske odlaze medicinske sestre i liječnici, kao i u svim tranzicijskim zemljama, sada je taj trend ipak malo usporio, što je dobro. Naravno da nije samo plaća pitanje uvjeta rada, ali evo, profesor Vrdoljak radi u klinici za tumore, doktor Bekavac radi u klinici za dječje bolesti, ja radim u klinici za psihijatriju Vrapče. Ja uistinu ne vidim da su prljavi, zapušteni WC-i. Ja to ne vidim u bolnicama u Zagrebu, a idem u bolnice u posjetu. Otac mi je prije mjesec i pol dana operiran u kliničkoj bolnici Sestre Milosrdnice. Bio je na kardiologiji, nakon toga na abdominalnoj kirurgiji. Uistinu se ljudi trude. Bilo bi bolje da je više medicinskih sestara. Mi imamo odjel psihogerijatrije gdje na večer na 60 kreveta su 3 medicinske sestre. Naravno da je to malo. Svi bismo voljeli da je više, ali je činjenica da je recimo 90% proračuna bolnice u kojoj ja radim odlazi na plaće i medicinskog i nemedicinskog osoblja. Svi mi se zajedno trebamo truditi. Naravno da ljudi zaslužuju pravo na zdravlje, da imaju dobru, kvalitetnu uslugu, ali danas je zdravstvo strahovito skupo. I sve ono što smo čuli proteklih godina, proteklih desetljeća, da je sve besplatno, to nije besplatno. Hoće li biti naravno još skuplje za naše građane? Pa hoće, gledajte. Lijekovi su sve skuplji. Uzmimo lijekove za spinalnu mišićnu atrofiju. Tehnologija je sve skuplja, sve više i više različitih dijagnostičkih pretraga. One koštaju i one kao takve opterećuju zdravstveni sustav. I treba vidjeti, kažem, ja bih volio da raspravljamo o tome treba li povećati cijenu dopunskog zdravstvenog osiguranja, treba li naći nekakve nove prihode, osim što država isto tako treba više ulagati u zdravstvo. Ja se s time slažem i vjerujem i da ministar Kujundžić se zalaže za to, ali gledajte, ministar financija i predsjednik vlade pokušavaju sagledati čitavu situaciju. Ja sam osobno ministru rada pokušavao objasniti da imamo u ovome trenutku najveći problem odljeva medicinskog osoblja i da tu isto tako treba pokušati sa određenim financijskim stimulacijama koliko je to moguće usporiti, odnosno umanjiti odlazak liječnika i medicinskih sestara u druge zemlje Europske unije gdje je standard u svakom pogledu itekako veći. Gospodine Vlaoviću, počiva li danas ovaj sustav isključivo na entuzijazmu pojedinaca i do kad će to biti tako? Pa naravno da počiva upravo na entuzijazmu i medicinskih sestara i tehničara i liječnika i oni rade iznad svojih mogućnosti. I lijepo je čuti da se ulaže u novu opremu, da se ulaže u zgrade, ali najmanje se ulagalo u ljude. Pa dokaz su i to ovi prosvjedi na Markovom trgu, jer da bi Rumunjska izbjegla odliv liječnika i medicinskog osoblja u Europu, digla je plaće 40-50%. Ovo sa ovih 6% to je pomak koji će dobro doći njima, međutim to je puno premalo. Ja sam ministru rekao u odnosu na prethodno izglasavanje povjerenja njemu, od 886 timova obiteljske medicine koliko imamo u Hrvatskoj, nedostalo je lani 56 liječnika obiteljske medicine. Znači 56 timova je bilo bez liječnika. Danas je to 89.
Znači, povećao se te broj. Šta je ministar učinio da se to promijeni? Ništa nije učinio. To je ovaj problem nečinjenja. A ti liječnici upravo nedostaju ne u Zagrebu, nego u ruralnim prostorima. Pa imate niz ambulanti koje su zajedno općine i županije opremile i stoje prazne jer nema liječnika. Preko 100.000 naših sugrađana nema kojem liječniku će se upisati kad ga nema. I onda imate situaciju da liječnik radi u 2-3 ambulante. Koja je to kvaliteta liječenja? Da on mora biti 2 sata u jednoj ambulanti, pa 3 kilometra dalje u drugom selu 2 sata. I neka tamo pacijent čeka hoće li liječnik doći ili ne. A možda je i hitno. To kvaliteta liječenja. Pa medicinske sestre su mi rekle na trgu da u nekim ustanovama, neću ih sad imenovati, više od 10 godina nisu dobili novu opremu. Krpaju same i kupuju si same opremu koja košta 500, 700, 800 kuna. Pa to je sramota da medicinske sestre nema se u što presvuć kad obavi svoj posao. Nedostaje ih preko 12.000 u Hrvatskoj. Pa nismo mi iz opozicije krivi što je preko 600 liječnika otišlo iz Hrvatske i najavilo je koliko preko 1000 najavilo. Podiglo je papire da bi išlo. Nešto se sad tamo malo usporilo, ali ta trend će se sigurno nastaviti ukoliko mi ozbiljnije ne krenemo u rješavanje problema u zdravstvu. Od toga da im se plate prekovremeni sati sa svim onim bonusima koje ima kao sa specijalizacijom, sa subspecijalizacijom, a ne da on radi prekovremeni sate kao liječnik sa osnovnim zvanjem liječnika doktora. I onda mora tužiti svoju ustanovu. Gospodine Vrdoljak, što su prioriteti? Evo kaže gospodin Ćelić da i ministar i predsjednik vlade pokušavaju, ministar financija i predsjednik vlade pokušavaju sagledati situaciju. Puno je zahtjeva, znamo, posljednjih mjesec, dva, recimo najviše. Što su prioriteti kada je riječ o sustavu zdravstva? Otkud bi trebalo krenuti? Bilo da je to aktualni ministar ili neki koji ga možda zamijeni? Pa evo, dakle, kolega Ćelić je u 5 rečenica, vidim čovjek koji je sve jasno, sve znamo, sve je tu jasno, zato mislim da bi bio bolji ministar. Ali ono što ja mislim da upravo tu smo se zaustavili, gdje su ta rješenja? Vi, dakle, šta radite kad nemate novaca? Zarađujete, idete raditi popodne. Mislim, pa to je vrlo jasno, tražite drugi posao. Dakle, mi moramo naći način kako napraviti te, kako napraviti. Nama su sale prazne. Mislim da je iskoristivost sala u Republici, operacijski sala, svaka košta 1 milijun eura. Iskoristivost sala je nekakvih 18 do 21%. Znači, vi salu ne pravite. Uopće ne razmišljate o njoj ako nije iskoristila preko 60%. Nama su bolnice iza 2:30, 3:30, odite na Rebro, odite bilo gdje. Vi sa 3:30 s bolnice prazni. Znači, to je jedan od načina kako vi možete zavrtiti, pokrenuti to, smanjivati te liste, pokrenuti sustav. A kako ćete to platiti? Jednostavno, pa to mi moramo, govorimo o toj silnoj integraciji ustanova koje ne radimo zapravo. Mi moramo, dakle, svaka ona crveni papirić što se zove uputnica kad bolesnici dođu k nama, jednostavno račun mora pratiti bolesnika. To je, i ta računica je jasna. Ako vi napravite 130, moja ustanova radi 140%. I znate šta, mi smo gubitnici. Mi smo štetočine. Jer nama dolaze ljudi iz cijele Hrvatske. I šta bi trebali mi stati na 100% i ne raditi više? Dakle, mi imamo 140%. Tih 40% su došli k nama. Oni nisu došli negdje drugdje. Dakle, incidencija bolesti, pojavnosti bolesti su vam toliko stabilne da vi možete predviđati za sljedećih 5 do 10 godina koliko ćete imati manje više svih bolesti ukoliko nema elementarnih nepogoda. Od karcinoma do infarkta, do dječjih bolesti, do svega. Znači, vi možete napraviti neko. Zna se da, istina, svake godine je 6-8% skuplje zdravstvo. Svugdje je to problem, i u Švedskoj i Engleskoj, ali oni ga rješavaju. Zdravstveni turizam ne postoji kod nas. Zdravstveni turizam inače, ne znam, 40% od cjelokupnog svjetskog turizma. Su milijarde koje mi propuštamo. Uopće ne nudimo. Eto nam, otvorimo sale popodne i ponudimo ga zdravstvenom turizmu. Pa svaki pametni stomatolog koji je otvorio ovu ordinaciju u Zagrebu i okolici, njemu dolaze Slovenci, Austrijanci, Italijani u kombijima. Zar mi to ne možemo napraviti u bolnicama? Što vam hoću reći? Postoje rješenje. Kako zaraditi i namaknuti tu razliku novaca? Pa to rade i Englezi. Pa Englezi ne zatvoraju salu, kod njih se operira u 5 popodne. Dakle, postoje rješenja za sve. Međutim,
kao da ih čovjek ne želi provoditi. Sadašnji ministar je najgori ministar u povijesti Hrvatske. On ne želi ta rješenja provoditi. Mi samo želimo graditi i kupovati. Dakle, tu je to. Ovaj sustav može i mora biti samoodrživ. To je naša zapravo zadaća. Ne mislim ni SDP-a, ni MOST-a, ni HDZ-a, svih nas. Zbog hrvatskih građana. Migracija je normalna, i to ste rekli. Pa migracija sa istoka na zapad traje 1000 godina. I uvijek će ljudi odlaziti. Međutim, ajmo pokušati usmanjiti, ajmo pokušati zaustaviti. Dakle, to je nešto što je nama... Rješenja postoje, ali govori se zapravo za sad o povećanju dopunskog osiguranja. Dakle, opet nekakav veći teret građanima. Dopunsko osiguranje u ovom trenutku sigurno nije potrebno povećati. Međutim, dopustite mi da nešto drugo ovdje istaknem. Podsjetit ću sve one koji su zaboravili. 28. listopada 2016. godine ministar Kujundžić izjavio je javno kako on misli da je zdravstveni sustav u Hrvatskoj dobar i kako zapravo ne treba puno činiti. Samo to je već zabrinjavajuće. Međutim, kada danas vjerujem na zalasku njegove ministarske karijere, on neki dan izjavi kako će liječnik iz Dubrovačke bolnice koji je dežuran na poziv izlaziti iz bolnice i zbrinjavati izvan bolničkog hitnog bolesnika negdje u Dubrovačkoj regiji. I kako je to sjajno alternativno rješenje kojim će se pokriti nedostatak drugog liječnika u dnevnoj, odnosno noćnoj smjeni izvan bolničke Dubrovačke hitne. Jer imate samo jednog liječnika odnedavno. To je osobito zabrinjavajuće. Jer je nevjerojatno kako jedan kliničar iskusan, koji dobro zna kako funkcionira bolnička zdravstvena zaštita i koliko pacijenata je na teret ili na skrbi jednog bolničkog dežurnog liječnika. To je zapravo nevjerojatno, doista. Međutim, Dubrovnik kao regija zaslužuje posebnu pozornost. Podsjetit ću vas kako je Dubrovačka bolnica zbog okolnosti poslovanja doživjela, ako se ne varam, evo, s malo zadrške ću to reći jer nisam siguran, sudski progon nadležnog državnog tijela koje je utvrdilo da tamo sva sila liječnika ne radi temeljem ugovora o radu na neodređeno vrijeme kao što se to radi po cijeloj Hrvatskoj, nego na drugi način. Na način kako se ne plaća mirovinsko osiguranje države, jel' tako? Pa to je skandalozan državni, nacionalni problem. Ako imate 30 ili 40% bolničkih kapaciteta koji počivaju na radu liječnika na takav način, onda samo to je sasvim dovoljno da kaže u kakvoj upravljačkoj krizi je naše zdravstvo. Ono je naravno i u financijskoj, i u infrastrukturnoj, i u kadrovskoj. Međutim, upravljačka kriza generira sve ove ostale krize. Jednostavno zanemarivanje. Manjak interesa za zdravlje građana dovodi u konačnici do ovakvog stanja u kakvom mi živimo. Kako je moguće da nas je doveo u situaciju da će u Zadru koncem godine 3 pedijatra ići u mirovinu? 4000 djece ostaje bez primarne pedijatrijske skrbi. Pa šta će ti ljudi napraviti u tom trenutku kada idu u hitnu bolnicu? Ne moram vam niti govoriti da tamo imamo jednog pedijatra. Pa zamislite kolika neodgovornost mora biti u čovjeka koji to zna, a ne čini. To su ekstremno zabrinjavajuće okolnosti koje jednostavno i niti 8 sati rasprave nije dovoljno da se zapravo pobroje sve štete koje je nečinjenje i njegov propust donio u konačnici svima nama koji s nestrpljenjem iščekujemo njegov opoziv. Gospodine Ćeliću, vi se, vjerujem, ne slažete s ovom štetom koja je pobrojana. Što će ostati iza ministra Kujundžića, bilo da ostane na ministarskoj poziciji ili ne? Koje su njegove najveće zasluge? Po vama. Gledajte, kratko bih se osvrnuo na ovo što je kolega Bekavac rekao. Ako uzmem u obzir da 3 pedijatara ide u mirovinu, vidimo da je to dugogodišnji problem.
nedovoljnog ulaganja u edukaciju medicinskog osoblja i to ne može se nikako pripisati ta odgovornost ministru Kujundžiću jer je on samo 3 godine ministar hrvatske vlade. Ono što bih htio spomenuti, dakle problem u manjim središtima, u ruralnim sredinama, recimo u Njemačkoj, gdje su puno više uključene jedinice lokalne samouprave, pa onda imate situaciju da liječnik iz neke županijske bolnice odluči raditi u ordinaciji obiteljske medicine. Ja se slažem s onim što je gospodin Vlaović rekao i jučer je spominjao i Oprisavce i doktoricu Željku Perić koja je heroj u Virovitičko-podravskoj županiji. Ja mislim da gradovi i županije se isto tako trebaju malo više angažirati. Reći ću opet za Dubrovačko-neretvansku županiju. Ona je dislocirana. Ja dolazim podrijetlom iz te županije. Mislim da bi i županija, a osobito grad Dubrovnik, dakle, ovdje nema nikakvih stranačkih dresova, HDZ je na vlasti i u gradu i u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, da bi se trebali malo više potruditi po pitanju rješenja stambenog pitanja, jer imamo situaciju da mladi liječnik dođe, onda za vrijeme sezone nema gdje biti, jer podstanar je i vlasnik stana, želi više zaraditi. Dakle, to je isto tako jedan od sustavnih načina rješavanja gdje se trebaju jedinice lokalne samouprave. Ne želim prebaciti sada odgovornost isključivo, ali bitna je sinergija. Jučerašnja rasprava je isto tako potvrdila da postoje problemi, ali ukoliko svi zajedno radimo, mislim da zdravstvo treba biti nadstranačko pitanje. Tu nema nikakvih ni svjetonazorskih razlika. Naravno da će jedna opcija predlagati model A, druga model B, treća model C, ali vjerujem da svima ovdje koji su bez obzira na stranačke preferencije i političku pripadnost, svima nama je u interesu da pacijenti brže dođu do određene dijagnostičke pretrage, do određene terapije i svima nama je u interesu da hrvatsko zdravstvo sutra i danas već bolje izgleda. I mislim da od običnog kritizerstva da trebaju konstruktivne kritike i da je dobro kada se raspravlja i jučerašnja rasprava o opozivu je poslužila i hrvatskoj javnosti da se ukaže na određene probleme, ali ponovno naglašavam, mislim da traženje krivca ad nominem da se time ništa neće postići. Gospodine Vlaoviću, je li zdravstvo u Hrvatskoj nadstranačko pitanje? Imamo li nekakav kontinuitet kada je riječ o reformama? Dakle, da dolaskom novih vlada da osjetimo da se to, da reforme teku nekakvim svojim prirodnim tijekom ili svaki put sve ide iz početka? Vidjeli smo kroz ovo što je do sada rečeno da je rasao proračun Ministarstva zdravstva i da nikad više novca u zdravstvu nije bilo nego što sad ministar ima, a isto vidimo efekte na terenu da nema poboljšanja kvalitete i da nema rješavanja onih gorućih problema. Kolega kaže sad trebale bi se lokalne i regionalne samouprave više uključivati. Pa i uključuju se, imaju želju naravno omogućiti svom stanovništvu dostupnu zdravstvenu zaštitu. Iznajmili su za 0 kuna ili za 1 kunu prostor za ambulantu. Opremili ambulantu, županija su financirala specijalizacije i onda se dogodi da se specijalizant, kad završi specijalizaciju, ne vrati u tu sredinu, nego ostane u Zagrebu, u nekoj kliničkoj bolnici. Nikom ne može zamjeriti da želi napredovati, želi ovoga. Ono što smo mi iz HSS-a predlagali da se donekle pomoglo nedostatak liječnika obiteljske medicine je da se povećaju upisne kvote na medicinskim fakultetima. Ništa nije učinjeno. Problem je sad i financiranja općih i županijskih bolnica. Sisačko-moslavačka bolnica duguje preko 100 milijuna kuna dobavljačima, slično je i u drugim županijama. Izvorni prihodi Sisačko-moslavačke ili Brodsko-posavske županije su 60-70 milijuna kuna. Kako će oni sanirati dugove u bolnicama? Nemoguće. Nemoguće. To se mora naći sa državnog nivoa rješenje, inače ćemo stvarno doći do blokade i županija i bolnica. Jer će dobavljači naravno inercijom blokirati osnivača ako ne naplati se na žiro računu zdravstvene ustanove. I tu su ključni problemi, a novaca ima. Evo primjer koji nije spomenut ni jučer u raspravi, treba ga spomenuti. Što nije riješio? Već 4 godine stoji Imunološki zavod neriješen. Još je 2015. donešena odluka da će vlada to riješiti. Više od 100 milijuna kuna uvozimo krvnih derivata. A moglo se proizvesti u Hrvatskoj, mogli smo evo tu 100 milijuna kuna uštediti. I još je potrošeno za plaće uposlenih u Imunološkom isto oko 120 milijuna kuna. Evo, to je nečinjenje, to je zanemarivanje sustava.
Gospodine Vrdoljak, čudi li vas, odnosno što kažete na podršku koju je premijer iskazao ministru, evo malo smo čuli u prilogu, i što očekujete zapravo sutra da će se događati? Pa gledajte, pa naravno da će premijer podržati ministra i da će sutra većina izglasati ministra. Ovo što je puno bitnije je da zapravo se radi ta rasprava, da se da do znanja građanima da nije sjajno, da moramo nešto napraviti. Na probleme smo pokušali ukazivati, ukazujemo trajno, ali ništa se ne dešava. I pazite, mi moramo svi zajedno napraviti tu dostupnost koja je užasna. Mi govorimo iz perspektive centra grada Zagreba. Mi ovdje imamo zlatni sat i sigurno će ponekad ne, ali uglavnom imamo sve. Ali ajmo mi malo govoriti o Metkoviću, o Aljmašu, o Mosoru ili o Mrkoplju. Sjetimo se Metkovića i one tragedije koja se desila. Ja sam tada s ministrom bio u jednoj od emisije, puno smo razgovarali o tome. Pazite, ja imam jako puno prijatelja u Metkoviću i Opuzenu. Ljudi dolaze i razgovaramo često. Jel? Godinu i pol je prošlo, koliko ja mislim od tada. Znate koliko treba za napraviti jednu dnevnu bolnicu? Unutar tog doma zdravlja. To se moglo napraviti za 7 dana. Za 7 dana. Za 7 dana smo mogli u Metkoviću sve riješiti, napraviti malu dnevnu bolnicu, improvizirati za početak, pa ćemo raditi, napraviti analizator, napraviti sve. Pa taj Metković ćete slupati. Znate vi kako je problem doći do Splita ili do Dubrovnika? Pa mislim, šta da vam govorim? A di je Mosar, di je Aljaš? Dakle, to je to nečinjenje. To je taj problem. Pa nećemo mi sada, naravno da treba praviti dječju bolnicu, ali ajmo riješiti ove elementarne stvari. Naravno da su domovi zdravlja propali. Da domovi zdravlja, kako mi pamtimo, oni više ne postoje. Ne postoje. Sjetite se prije, nije sve bilo uvijek tako loše prije. Domove zdravlja su bili puni, radili su, bili pedijatara, bili su stomatolozi. To je bilo, kad sam bio klinac, sam mislio da dolazim u bolnicu kad dolazim u domove zdravlja. Odite sad u domove zdravlja, oni su pravi. Znači, ne činimo, nije dobro. Ljudi u Metkoviću nisu zadovoljni, ljudi u Aljmašu nisu zadovoljni, a da ne govorim sada, uopće ne govorim iz pozicije centra grada Zagreba. I, dakle, to je bio cilj te rasprave, koliko sam ja shvatio u Saboru, ukazati, ajmo krenuti, ljudi moji. Čovjek 3 godine nije, ne želi ili ne može. Možda on jadan ne može, ni ne zna. Ali dajte, pa mi apeliramo da se netko primi tog posla ko će nas sve izvući iz ovoga. Meni u ovom času, to je stvarno nadstranačka stvar. Zdravlje mora biti konsenzus, to nije sporno. Ali mi moramo nešto učiniti. Gospodine Bekavac, vjerujete li da će ova rasprava koja se povela zapravo od Sabora pa na ovoj nekakvoj javnoj razini ipak pomaknuti nekoliko stvari s mjesta? Hoće li se što dogoditi, promijeniti? Pa nadam se da hoće. Znate, mi ne možemo biti imuni. Ovdje je spomenuto kako se dogodila tragedija prije godinu i pol dana. Međutim, budimo realni, tragedije se događaju svaki dan. Neke tragedije se ne mogu izbjeći. Međutim, neke mogu. I tu je odgovornost ministra Kujundžića. Hrvatska je reljefom i položajem i strateški toliko potrebna hitne helikopterske medicinske službe. I opet, nevjerojatno je da smo mi uz Sloveniju jedina zemlja Europske unije koja nema riješenu civilnu, stručnu, namjensku, helikoptersku, hitnu medicinsku službu. Tu treba spomenuti brzobrodsku hitnu medicinsku službu, jer mi smo zemlja koja treba i to. I onda kada stručne udruge predlažu rješenja, identična rješenjima u Austriji, međutim i u Mađarskoj, i u Bugarskoj, i u Rumunjskoj, u zemljama koje su nama po određenim parametrima danas bliže. I dalje se ne čini ništa. Kada se traži na uvid da javnost vidi tu studiju izvodljivosti hitne helikopterske nabavke, hitnih helikoptera u Hrvatskoj, ona nije dostupna javnosti. Pazite, Ministarstvo zdravstva nikad nije uputilo Vladi Republike Hrvatske zahtjev za osnivanjem hitne helikopterske medicinske službe. To nije bio predmet razgovora. Vi ste mogli, ja sam mogao, svi smo mogli čuti i gospodina predsjednika vlade i ministra Kujundžića, pa i neke druge ministre u ovoj vladi koji kažu kako oni računaju na hrvatsku vojsku idućih 10 godina.
Takve poruke slati u 21. stoljeću javnosti, mladim ljudima, stranim turistima, koji su također, nažalost, sudjelovali u ovogodišnjim tragedijama, takve poruke slati je katastrofa. I odraz je, kao što je rekao gospodin Vrdoljak, ili neznanja, ili totalnog zanemarivanja, manjka interesa za vitalne probleme naših građana. Ako vi danas u Gospiću, subotom i nedjeljom, nakon određenog vremena, nemate dostupnu apoteku, pa kad ćemo mi izaći iz tog 19. stoljeća da se kuca na vrata gospođi ljekarnici ili gospodinu ljekarniku u neko doba noći, pa ga se moli na prozor da spusti dolje nekakve paracetamolske čepiće za dijete ili nešto slično. Ako netko to ne želi, on mora autom krenuti ili prema smjeru Karlovca ili prema smjeru Šibenika ili prema smjeru Zadra. Lako je ljeti. Dajte, uzmite u obzir šta je zimi, šta je kad je bura. Pa znači, sve to postoji, kako je rekao gospodin Ćelić, dugi niz godina. Međutim, 3 godine je sasvim dovoljno da se neke stvari započnu. One nisu započete. Gospodine Ćelić, samo da dopunim ovo. Molim vas kratko. Ministar je 2018. izjavio da je osigurano 35 milijuna eura za nabavku helikoptera za hitnu helikoptersku službu i da će to biti riješeno. Da se osnovala radna skupina, da bi jučer čuli informaciju od premijera kako će to u narednom periodu se riješiti putem Ministarstva obrane, a znamo da Europa ne dozvoljava da to rade kroz sustav Ministarstva obrane, već su i Slovence na to upozorili. I opet se naša hrvatska javnost obmanjuje, a znamo, obzirom da smo turistička zemlja, da sigurno dio turista neće doći u Hrvatsku ako nemaju to što imaju u svojoj zemlji kad je riječ o zdravstvenoj zaštiti. Helikopterska prva pomoć vojnim transportnim helikopterima nije helikopterska prva pomoć. To je transport. To je kao da čekate 12. tramvaj. To su ljudi. To teretni helikopteri. Ljudi se trude. Mi bolje sad u ovom času ni nemamo. To nije sporno. Ima svaka ali čast. To nije posao. Vi u tom helikopteru ne možete dati infuziju, ne možete ništa. To su možete improvizirati. Onako ćemo već godinama činiti. U ratno vrijeme. Možemo reći za kraj. Nadamo se, bez obzira na ishod sutra, da će do ministra dopriti bar ove konstruktivne kritike koje je čuo i tijekom ovih 8 sati. Pa evo i večeras. Ja bih samo volio da je tu doktorica Maja Grba-Bujević pa da kaže kako to funkcionira na svakodnevnoj razini. Što se tiče rasprave, ja vjerujem da ono što je bilo konstruktivno jučer, da će to ministar uvažiti, da će jednostavno svakim danom kvaliteta zdravstvene skrbi u Hrvatskoj biti sve bolja i ja se nadam da tako misli i kolege koji su danas ovdje s nama u studiju. Hvala vam lijepo na ovoj kvalitetnoj raspravi. Hvala i vama, poštovane gledateljice i gledatelji. Budite s nama ponovno i sutra u 21:30. Doviđenja. Hvala.